Pola sata prije ponoći uobičajeni završetak radnog dana u redakciji Lista vijesti poremetio je prasak stakla na ulazu. Dok je desetak zaposlenih bilo na svojim radnim mjestima, tri još nepoznata muškarca kamenovala su stakla pored ulaznih vrata redakcije. Neprijatan i silovit zvuk iznenadio je portira pored kojeg su i ostali tragovi udara kamena, ali i ostale među kojima i novinare sportske redakcije. Završavali smo te sportske strane. Kada nas je uznemirio, boga mi potresao, strahovit zvuk. Kolega Nikola, koji je bio najbliži vratima, ustao, otrčao i vratio se, ono, baš iznenađen, žestoko iznenađen, jednostavno zatečen. Jer kamen je nekoliko kilograma težak, bio pored ovog omiljenog našeg sastajališta, pored kafemata, ovdje blizu partirnice, i staklo je bilo jednostavno na sve strane. Na snimcima sa nadzornih kamera vidi se kako napadači bježe prema bulevaru Revolucije. Iz vijesti su odmah pozvali policiju. Nisu došli baš tako brzo. Mislim da je prošli više od pola sata kad su došli tu. A neki tragovi i dalje su vidljivi. U vijestima kažu da je ovo samo nastavak priče koja traje već 6-7 godina. Nije na nama ni da otkrivamo pozadinu ovoga napada, kao što to nismo radili ni u prethodnom, za to postoje nadležne službe. Što želim ovoga puta da potenciram je ambijent u kome rade nezavisni mediji u Crnoj Gori, prije svih Vijesti i Monitor. Taj ambijent kreira vlada Crne Gore, Demokratska partija socijalista i njihov šef i predsjednik te vlade, a to je ambijent govora mržnje, prijetnji, targetovanja vijesti, i u takvom ambijentu je onda normalno da se i krugovi koji su povezani sa DPS-om i sa vladom i oni koji možda nemaju nikakve veze sa njim nađu sigurnim, zaštićenim da preduzimaju ovakve korake. U takvom ambijentu, kaže Ivanović, jasno je zašto ništa ni od prethodnih slučajeva napada na vijesti nije otkriveno. Jer bi otkrivanje pozadine izvršilaca, posebno nalogodavaca, nekih od tih napada, naravno, ukazalo na njihove bliske, prijateljske, partnerske veze, sa rođačke, čak možda sa vrhom vlasti i sa crnogorskim premijerom. Iz policije su uzeli izjave i od portira, a kako su nam rekli, još niko nije uhapšen i rade na rasvjetljavanju ovog slučaja. Ovo nije prvi put da je redakcija Lista vijesti kamenovana. To se desilo u dva navrata prije 20 dana za vrijeme održavanja Parade ponosa. Policija i tužilaštvo još nijesu razriješili ni seriju paljenja automobila vijesti u ljeto 2011.